Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Povodom 100. godišnjice enciklike pape Pija XI Ubi Arcano Dei, koja je potaknula katoličku akciju, o čemu se u Varaždinskoj biskupiji održavaju ciklusi okruglih stolova, u emisiji Vjera i nada u uskrsnom ciklusu govorimo o djelovanju katolika danas, ali i s osvrtom na prije 100 godina. Prva gošća u tom ciklusu je povjesničarka doktorica znanosti Agneza Sabo. Doktorice Sabo, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija vama i svim našim poštovanim gledateljicama i gledateljima. U prvoj od dvije emisije koje ćemo snimiti s profesoricom Sabo govorit ćemo o katoličkoj akciji u hrvatskom kontekstu te istaknutim laicima onoga vremena. Nisam vas uvodno puno detaljno predstavio jer ste puno tijekom svog života pisali, istraživali, predavali i nastupali. Puno ste volontirali, pa vas molim evo na početku da se kratko predstavite u nekoliko rečenica. Budući da sam završila povijest, čitavo moje djelovanje upravo se odvijalo oko toga. Najprije sam bila niz godina savjetnica u Gradskom muzeju za povijest, za izdavanje časopisa i zbornika itd. Poslije toga sam bila niz godina vanjska suradnica Hrvatske akademije na projektima za povijest, jednako tako i Filozofskog fakulteta niz godina. Nakon demokratskih promjena, još nešto i prije, bila sam 15 godina profesorica na veleučilištu Baltazar Krčelić. Tamo sam predavala isto povijest. Jako sam volila to, volila sam studente. I mogu reći da sam u životu bila uvijek zadovoljna i da mi je bilo lijepo sa ljudima raditi. A imala sam jedno sveto pravilo koje sam naučila iz Ignacijeve duhovnosti. Pružati ruke prema drugima i drugačijima. Ne biti isključiv. Ako vidite da su oni drugačiji, da su drugačiji stavova, pogotovo u doba komunizma, ako im se suprotstavljate, nećete ništa postići. Nego izbjegavajte frontalne sukobe i činite ono dobre koje vam je dopušteno. A uvijek vam je dopušteno činiti dobro. Evo, to bi bila moja poruka. Gledajmo činiti dobro. U uvodu smo čuli neke povijesne činjenice, povijesne detalje glede katoličke akcije. Mi se idemo osvrnuti na naš hrvatski kontekst. Pa koji su počeci katoličke akcije u Hrvatskoj? Znamo da ste vi radili svojevrsno istraživanje, pisali ste jedan članak o toj temi. Uočili ste poveznicu između Blaženog Merca i biskupa Josipa Langa. Prvo, koji su počeci katoličke akcije? Pa počinju tamo oko 1900. godine. I to zalaganje biskupa Zagrebačkoga Jurija Posilovića. On je okupio oko sebe grupu katoličkih laika, intelektualaca i odlučili su da organiziraju prvi katolički kongres ili sastanak 1900. godine i to u čast svete godine 1900. Ali tada na temelju enciklike Papa Lava 13. o radničkom pitanju. On je i proglašen radnički papa. Taj kongres je održan i donio je nekoliko znamenitih rezolucija. Moram reći da su na kongresu govorili samo istaknuti laici. Doneli su rezolucije o katoličkom laikatu, o lijepoj umjetnosti, o polaženju svete mise, o socijalnim pitanjima, o radničkom pitanju, o položaju žene i majke koji je bio onda aktuelan. Na tom kongresu nazočio je da kako je biskup Lang, koji je puno stariji od Merca, oni su se poslije sreli oko enciklike Ubi Arcano Dei, ali to je kasnije, na to ćemo doći. Biskup Lang je nazočio tome kongresu. On je tada bio profesor na školama Sestara Milosrdnica, ali je svoj život organizirao prema temeljima katoličkog kongresa u pogledu katoličkog laikata i karitasa. Naši su mediji i istraživači puno naglasili ulogu njegovu kao karitativnog djelatnika i to se ne može poreći. Biskup Lang je herojski
karitativni djelatnik. Ali je nekako zapostavljena druga činjenica da je on bio angažiran u katoličkom laikatu i da je poslije od 1913. pa do smrti svoje bio i predsjednik Hrvatskog katoličkog saveza. Dakle, što su onda bile glavne smjernice na katoličkom kongresu katoličkog laikata? Već sam rekla, katolici u javnom životu. Naglašeno je da se katolici trebaju angažirati u širenju evanđelja. Ali kako? Ne da se otimaju sa svećenikom za njegove službe, da bi oni propovjedali, ne znam to. Nego u svojoj sredini, gdje jesu da žive evanđelje. Znači, ako su obitelji, puno je naglašeno, kao otac i majka obitelji živi evanđelje. Ako si na fakultetu i na školama, živi evanđelje. Ako radiš na polju, živi evanđelje. E, to bi bio po tim odrednicama smjernice katoličkog laikata. Oni su doneli upute u odnosima države i crkve. To je, na tome je radio poznati katolički laik Šandor Brešćanski. On je u toj enciklici naglašeno, crkva ima svoje djelatnosti koje je Krist povjerio. I papa je na čelu toga, a država ima svoje. Ali ima puno socijalnih i drugih aspekata na kojima se dodiruju. I u tome je suradnja moguća. I meni se upravo sviđaju te postavke. Za katolički karitas jako su bile pohvaljene tada sestre milosrdnice, jer su one imale katolički laikat. I u to je baš bio uključen i kasniji biskup Lang, i one su jako djelovale i pohvaljene su. I tada je već predloženo da se organizacije Caritasa osnuju po župama. Koliko je to bilo moguće, nevolja je bilo. Prvo što je brzo došao je Prvi svjetski rat, ali je taj katolički pokret ostavio puno toga u baštinu. Ostavio u baštinu, posle njega brzo učinjeni drugi, koji je bio dosta ispolitiziran, je se stalno politika ubacivala unutra i bilo je neke političara koji su ulazili unutra u katolički pokret i unosili svoje ideje i poslije dovodilo to i do teškog razdora, ali to je za kasniju interpretaciju. Ali se je uvijek naglašavalo o duhu evanđelja, činiti dobro svima, pružati ruku svima, i pun veliku ulogu kod toga je imao i biskup Josip Stadler, tada već je nadbiskup u Sarajevu. On je bio i na Prvom katoličkom kongresu, i biskup Strossmayer. Stadler je naglašavao, jer je on u Bosni radio, činiti dobro svima bez razlike vjere i nacije. A Strossmayer je držao uvodni govor na Prvom katoličkom kongresu. Održao je prekrasni uvodni govor o štovanju blažene Djevice Marije. Ali je povezao da je svaka žena sličena blaženoj Djevici Mariji i da je njezin apostolat sličan Gospi, kako je blažena Djevica Marija služila Isusa od malenih nogu, od rođenja, preko dječaštva, preko mladenačke dobi. Tako svaka žena i majka treba služiti Isusu u svojoj djeci i svojim bližnjima. Dao je za uzor svetoga Josipa kako je on služio Isusu, e tako otac treba služiti svojim roditeljima. Pazite, to je naglašavao Strossmayer u govoru na Prvom katoličkom kongresu. Koliko su ljudi to usvojili, jesu, onda tražilo se je, da onda nije bilo ni katoličkog tiska, osim što je izlazio glasnik svetoga Josipa, kojega je Stadler, koji je tada ranije bio profesor ovdje na Teološkom fakultetu,
pokrenuo glasnik Svetoga Josipa koji je izlazio i to je prvi naš katolički časopis kojega su onda čitali, vjerujem, i mnogo članovi katoličkog kongresa. Koji je po vama najveći doprinos blaženog Ivana Merca katoličkoj crkvi i hrvatskom narodu? Jako je veliko. Ivan Merc je zaista u žarištu katoličkog pokreta, a rekla bi da je on, njegov doprinos je ono što se kaže in media res u žarištu. Od početka je počeo od toga da treba, kako bi rekla, surađivati, poštivati pape. Papa je za njega bio drugi Krist na zemlji. Nije se on obazirao što su i onda mediji naglašavali, onda je bilo jako liberalnih medija. Pape su bili ovakvi ili onakvi. Znamo, bilo je i sveti papa. Ali je Merc rekao, nijedan nije odustao od evanđelja. I svaki je rekao, služite Kristu na temelju evanđelja. Izdavali su i tiskali i objavljivali brojne enciklike koje tumače kako nastavljati evanđelja. Dakle, Merc je postavio temelje katoličke akcije na suradnji sa Svetom Stolicom. Osim toga je znao i to je proučavao, čak i pisao o tome kako su pape kroz povijest pomagali Hrvatsku. I tome se on divio. Dakle, papa i Hrvati, Merc i Hrvati, Sveta Stolica i Hrvati, liturgija onda i Hrvati, žarište svakog apostolata je Sveta Misa, Euharistija, zato on rekao, žrtva, apostolat i molitva, stavio u to. On nije dugo živio, ali ova os, papa i Hrvati, katolički pokret i Hrvati, to je okosnica koju nam je ostavio u baštinu. Možemo li istaknuti još neke laike osim blaženog Merca u to vrijeme u Hrvatskoj? Jako ih je puno. Ima i žena i muškaraca. Ja ću istaknuti možda one koje su nam manje poznate. I žene i muškarce. Evo, spomenula sam Šandora Brešćanskog. On je bio katolički laik, profesor na pravnom fakultetu, svrgnut je sa službe jer koje nije podnosio njegovo previše, recimo, religiozno isticanje u ono vrijeme. Ali on bio desna ruka nadbiskupa Posilovića. Osnovao je jednu katoličku udrugu za pomaganje siromašnih studenata. Pisao je puno o katoličkom laikatu, pisao je puno o liberalima i masonima. I to nam je ostavio baštinu. Pisao je puno, bio je član sabora. Upozoravao je da nemojte se u saboru vrijeđati do isključivosti. Ima posebna pisma koje je pisao Stjepanu Radiću. Molio ga je, nemojte vrijeđati teško svoga protivnika. Lijepim riječima, konstruktivnim riječima može se sve reći. I to je baština Šandora Brečenskog. U bolesti ga je pohađao biskup Posilović. Kad je umro, umro je na plesu kraj Velike Gorice. Sprovod mu je bio od Velike Gorice do Zagreba jer je bio kum preko 50 siromašne djece kojima je davao svoju plaću. Eto, to je jedan lik katoličkog laika. Spomenut ću i drugi, jednu učiteljicu, Milku Pogačić. Ona je umrla 1937. godine. Ona se posvetila učiteljskoj službi. Sakupljala je učiteljice da se zalažu za djecu, pogotovo onu koja su slabijeg imovinskog stanja. Ona se oko toga organizirala, ali je rekla jednu znamenitu rečenicu. Nikad jedno dijete, pa ni jedan čovjek, nije tako zapušten i tako loš da na njemu ne bi bio makar jedna i suha grana, ali sa nekim ostatkom koji se još može pronaći, izvući van i procvjetati. To
To je bilo njezino geslo i na tome je radila, osnovala je udrugu učiteljica, osnovala je udrugu za siromašnu djecu, osnovala je udruge za čitanje lijepo na prijedlog tadašnjega ministra u vladi Bana Tomašića je pokrenula časopis List za obitelji naše ognjište, gdje je puno pisala o dostojanstvu žene i majke, o porodici. Osnovala je na poticaj doktora Milana Ambruša i prve roditeljske sastanke. Govorila je da ne može škola opstajati ako nema dobre suradnje između djece i roditelja. I za svoje zasluge, malo se spominje, dobila je odličje od pape Pija X. Križ za zasluge. Ima još jedan kojega bi istaknula, isto poznati laik, to je bio Josip Šilović, profesor na Pravnom fakultetu. Bio je i saborski zastupnik. U doba Prvog svjetskog rata zalagao se za djecu koja su ostala bez roditelja, koji su roditelji poginuli u Prvom svjetskom ratu. Tako pogotovo za onu iz Bosne i Hercegovine. Njemu su pomagali neki ljudi iz katoličkog pokreta koji su posle prešli u politiku, neću ispominjati. Ali Šilović je osnovao udrugu isto tako za siromašnu ratnu siročad. Onda je ta udruga postojala i nakon 1918. ušla u Prvu Jugoslaviju, nosila njegovo ime da kako je ukinuta ili nije smetalo. Bile su i druge znamenite žene, spomenila bi jednu Banicu koja je bila žena Bana Ladislava Pejačevića, Gabriela Pejačević, majka četvoro djece. Muž je bio suprug Banu u Zagrebu, puno je surađivao sada sa Štadlerom koji je bio profesor. I taj Ban Ladislav Pejačević je dao i izvrsno mišljenje uz nadbiskupa o ovome sveučilišnom profesoru Štadleru da može biti nadbiskup Bosne i Hercegovine. Ali njegova supruga je bila istaknuta laikinja, bila je u puno udruga katolički u Zagrebu. Ona je dobila za svoje karitativno djelovanje, bila je donatorica, Banica jedna, donatorica prvog radničkog društva u Zagrebu. Ona mu je, tada radnici nisu imali socijalnog osiguranja, da se razumijemo. Oni su imali bolesničku blagajnu da su ulagali radnici u svoje plaće kad se liječenje. Ona je bolesne pomagala. Dala im je napraviti zastavu radničkog društva na svoj trošak, a zastava je imala amblem Svetoga Josipa, okićen ljubicama. A s druge strane su bili amblemi radnički. I ta radničko društvo je osnovano i na poticaj Lava 13. I ona je dobila, dakle, Gabriela Pejačević je dobila odličje od pape Lava 13. Pro Ecclesiae et Pontificem za svoje zalaganje. Plodove katoličke akcije možemo nazirati na primjerima koje ste istaknuli među katoličkim laicima. Sigurno ih ima još koliko laika, toliko i plodova. No iz prošlosti idemo sad u naše sadašnje vrijeme. Koliko, profesorice Sabo, kršćani, katolici, laici mogu biti sjeme kršćana u društvu? Te imaju li oni danas kapaciteta za to i imaju li podršku klera? Ne, na vaše pitanje mogu li biti. Ja bih rekla da su po krštenju smo svi obavezni da budemo. Nemaš moći biti. Ti si po krštenju svjedok Kristov. I kako sam rekla na početku, svaka obitelj bi trebala biti žarište katoličkog laikata. Ja vjerujem da ih ima i danas. Moram reći da i poznam takve obitelji. Ja znam obitelji u Zagrebu koji poslije ručka nedeljom čitaju, majka ili baka čita toj obitelji Glas srca Isusova. I čitajmo određene članke. Čita se i Glas koncila. Gleda se i televizija.
laici moraju pratiti događaje u svijetu. Moraju se čuvati izolacije. I moraju se znati, katolički laici i obitelji, sučeliti sa izazovima toga svijeta koji su danas. Ako nije sposoban sučeliti se sa izazovima i nositi se sa time, onda ne znam kako bi on bio katolički laik. I nekad su se sučeljavali, ali ne frontalno i vrijeđanjem i napadanjem, nego suradnjem i pružanjem ruke i pitanjem koje dobro ja u tome žarištu zla mogu učiniti. Sviđa mi se baš od Svetog Ignacija jedna preporuka da tamo gdje je najveći problemi svijeta, gdje su najveće ruševine, gdje su najveći progoni, gdje su najveća zla, gdje je beznađe, e, tamo je Krist sakriven i traži od nas da mu mi pružimo ruku. Evo, to bi bio smisao katoličkog laikata i jučer, i danas, i sutra, da kako po okolnostima i prilikama, okolnostima gdje se svaki laik nalazi. Najprije rekla sam obitelj, žarište, onda radno mjesto. A kako vidite suradnju laika i klera? Imaju li laici podršku klera? Vi ste spomenuli da je desna ruka biskupa Posilovića bio jedan laik. Jeste, i mnogi drugi laici. I mnogi drugi. Pa ja mislim da ima. Da ima, samo još uvijek se traže putovi. Nije to ni lako. Znate, nije lako. Jel, od 45. pa do 90. bio je previše jako veliki utjecaj komunističke ideologije. Mogli ste se održati ako ste imali katoličku obitelj, ako ste imali dobar vjeronauk i ako ste se za vrijeme studija i kasnije držali crkve. Ali ako niste, brzo vas je vihor odnio. E, upravo ti od 45. do 90. je napravljena dosta velika pustoš. Ali bi rekla još nešto. Da nije bilo katoličkog laikata do 45. koji je imao svoje velike prednosti. Ali ako smijem reći nedostatke, baš s obzirom na politike, osnivali su političke stranke, što nije bilo dobro. Zamislite, stranka katoličkih laika u doba stare Jugoslavije, koja je i veličala ta Jugoslaviju, nije nikad dobila izbore. Ali, ipak da nije bilo to katoličkog laikata, ipak je on bio katolički laikat ili rekao da vjeruje u Boga i da želi slaviti Boga onako kako je znao i mogao i umio. Moramo poštivati i ono kako ljudi poštuju Boga, kako znaju i umiju. Nisu svi jednako ni primili, ali da nije bilo toga, nakon 45. do 90. crkva se ne bi održala. Spomenimo Blajburg, križne putove, zatvaranje svećenika, rušenje crkvanja, zabranjen vjeronauk. U mojem djetinjstvu mi nisu imali vjeronauka, bilo je zabranjen. U priče, na prvu pričest išli smo potajno. Ja sam išla potajno na prvu svetu pričest. Nije se moglo, ali je katolički laikat, kako je znao i umio, oni koji su ostali izvan zatvora i vratili se, održali su crkvu na životu do 90. Profesorice, sabo tu ćemo stati. Hvala vam na gostovanju u prvoj emisiji. Hvala lijepo vama na pozivu. Poštovani gledatelji, nakon govora o kontekstu katoličke akcije danas, u idućoj emisiji Vjera i nada pobliže ćemo upoznati doktoricu Sabo i njezin znanstveni rad, aktivnost u katoličkoj crkvi, društveni angažman, kao i osobno svjedočanstvo vjere. Ne propustite nas gledati za tjedan dana.